Tijekom rada u Europskom parlamentu sve što sam radio bilo je usmjereno ka novom, socijalnijem i pravednijem putu kojim treba krenuti Europska unija. Čvrsto sam uvjeren da moramo postati unija naroda i unija građana koji žive od svoga rada. Politikom se bavim zato jer čvrsto vjerujem da se samo aktivnim bavljenjem politikom stvari mogu pokrenuti nabolje. Uvijek treba krenuti od sebe. Građani su to prepoznali i dali mi priliku da ih zastupam u Europskom parlamentu. I u Hrvatskoj stvari treba promijeniti. Oni koji ne plaćaju porez, oni kojima se porezni dugovi opraštaju, ti upravljaju našom sudbinom. To ćemo promijeniti. Koristim svaku priliku u Europskom parlamentu i u javnosti da ukažem na rastuće socijalne razlike. Socijalne razlike treba smanjiti kako u Hrvatskoj, tako i u Europskoj uniji. Bogati su sve bogatiji. Broj siromašnih, onih na rubu gladi, raste. Mladi bez posla odlaze u svijet trbuhom za kruhom. Doviđenja. U Hrvatskoj, kao i u čitavoj Europskoj uniji, treba nam snažan zaokret da omogućimo da svatko može živjeti od svoga rada. Zato se protivimo smanjenju radničkih prava u Hrvatskoj. U Europskom parlamentu, zajedno sa grupacijom kojom pripadam, nastojimo umanjiti utjecaj bankarskog lobija koji danas vlada Europom. Djeca su naša budućnost. Oni će naslijediti Hrvatsku i Europu. Upravo zbog toga treba im omogućiti kvalitetno obrazovanje. Zato se zalažem za jeftino obrazovanje za sve. Dobar dan, oprostite što prekidam. Edukacija, kako hoćete nazvati, da ću vam pomoći. Organizirali smo to Hrvatski laburisti i moj ured, odnosno grupacija iz Brisela, da pokušamo pomoći koliko se da. Kao član Hrvatskih laburista Stranke rada u Europskom parlamentu pridružio sam se grupaciji Ujedinjene Europske ljevice, Nordijske zelene ljevice, jer mislim da upravo ta grupacija može pridonijeti nastanku jedne bolje i drugačije Europe. Pokazao sam vlastitim primjerom da i jedan zastupnik u Europskom parlamentu može napraviti razliku. Tamo je svaki glas bitan u donošenju odluka koje su važne za našu budućnost. O društveno pravednoj Europi u kojoj će nam svima biti bolje. Takvu Europu želi Ujedinjena Europska ljevica. Takvu Europu žele Hrvatski laburisti. Ja želim takvu Europu. Nadam se da i vi želite takvu Europu.